Otvorite stranicu obiteljske sigurnosti. Ispod imena djeteta za koje želite pregledati izvješće o aktivnosti, kliknite na poveznicu Uredi postavke. Pronađite poveznicu Ograničenje za programe i kliknite na nju. Odaberite mogućnost Uključite ograničenje za programe kako biste uključili mogućnost postavljanja ograničenja za program. Kliknite na potvrdni okvir uz ime programa koji želite blokirati. Kliknite na Spremi.